Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. Dodjelom nagrada za dramsko djelo Marin Držić Ministarstva kulture u Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu započeo je Festival Hrvatske drame 29. Marulićevi dani. Ove godine za festivalsku nagradu borit će se 13 predstava prema izboru Mire Muhoberac. Dodjelom nagrada Ministarstva kulture otvoren je Festival Hrvatske drame. Posebnost 29. Marulićevih dana je da su sve predstave koje će publika imati priliku vidjeti praizvedbe, poručuje intendant splitskog HNK. 29. Marulićevi dani posebni su po tome što su sve predstave nastale po novo napisanim tekstovima, dakle one su praizvedbe, osim paralelnih svjetova Mire Gavrana koji večeras nakon svečane dodjele nagrada Marin Držić publika ima prigodu vidjeti. Dakle, pisali su ih naši suvremenici, mahom ljudi koje poznajemo, o temama koje su nam bliske i koje nas okupiraju. Publika ih je u svojim sredinama vrlo dobro primila i percipirala. Nadamo se da će i splitska publika zajedno sa svojim gostima moći uživati, dakle, u suvremenim hrvatskim dramskim tekstovima i suvremenim predstavama nastalim po dramama koje su naši suvremenici napisali i s velikim uspjehom izveli u svojim gradovima. Ministrica kulture otvorila je Marulićeve dane te izrazila zadovoljstvo kada je riječ o interesu za hrvatsku pisanu riječ, s obzirom na ovogodišnji broj pristiglih prijava. Pa, zadovoljna sam u prvom redu velikim interesom, dakle ne jenjava broj prijava. Za nagradu Marin Držić, drago mi je da nagradu dodjeljujemo upravo ovdje na Marulićevim danima koji je festival posvećen baš hrvatskom dramskom pismu, a drago mi je da zapravo i su potporu ministarstva te predstave, ti tekstovi budu postavljeni i da zapravo na takav način osiguravamo potreban prostor, promociju i podršku za suvremeno dramsko pismo. Znamo da imamo u našoj povijesti da smo imali velike dramatičare, a dobro je da interes ne jenjava i da zapravo i danas nastaju iznimno relevantni dramski tekstovi koje i publika voli gledati, a ne samo da ih naši kazalištarci vole postavljati. I splitski gradonačelnik nije krio zadovoljstvo. Istaknuo je važnost Marulićevog stvaralaštva, otkrivši kako od 29. izdanja ima velika očekivanja. Veliko je zadovoljstvo kada se rađa jedan festival, a festival Marulićevi dani je iznimni događaj za hrvatsku kulturu, umjetnost i nadasve hrvatsku pisanu riječ, odnosno dramu. O danima kada se prisjećamo oca hrvatske književnosti Marka Marulića, kao što znate, 1501. 22. travnja završio je Juditu, prvi hrvatski roman, u spomen na taj događaj, na taj važni kamen, pisani kamen, nazovimo ga tako, temeljac hrvatske kulture, događa se ovaj festival. Iznimno sam ponosan što je on upravo u Splitu, što će splitska i hrvatska publika imati prigodu vidjeti i ove godine cijeli grozd najboljih ostvarenja dramskog teksta na hrvatskom jeziku i očekujem uistinu ne samo dobru popunjenost i dobre odjeke na ovogodišnjem festivalu. Ovogodišnje teme bliske su publici. Obitelje u središtu zbivanja, otkriva izbornica. 108 odgledanih predstava izabrala sam 14, od toga 13 u službenoj konkurenciji i dogodilo se da je obitelj u središtu, u fokusu događanja, raspad obitelji, sastavljanje obitelji, želje da se sastavi nova ili stara obitelj, prijateljstvo i ljubav. To se dogodilo slučajno, ali kako je kazalište zrcalo i reflektor života, to znači da se to događa u svijetu i Hrvatskoj, da je u fokusu upravo u središtu pozornosti obitelj, odnos između roditelja, djece, između bračnih prijatelja, partnera, tako da se to događa i u ovogodišnjim predstavama, odnosno novim tekstovima. Od 14 tekstova, 13 je preizvedbi dramskih tekstova suvremenih hrvatskih autora, samo jedan već prije bio izveden i to u Osijeku, Paralelni svjetovi, a sad u režiji Gorana Golovka u Splitu, sve drugo su preizvedbe, to je zapravo rekord i Marulićevih dana i broj prijavljenih predstava i broj preizvedbi novogodišnjim Marulićevim danima u Splitu. Prvu nagradu za
dramsko djelo osvojio je Predrag Raos s dramom Raj pa kraj, te je otkrio koliko mu zapravo znači nagrada. Ova nagrada kao stvaraocu, kao stvaralačko priznanje ne znači ništa. Kao publicitet i kao otvaranje vrata prema nečemu znači mi puno. Jer da sam se ja na nagrade obazirao, nikad ja ništa ne bi napisao. Prema tome, drago mi je što sam tu nagradu dobio, volio bi još koji put, ali ne mislim da je to sad znak moje vrijednosti spisateljske, moja vrijednost je u mojim romanima koji prolaze nezapaženo i ali napisao sam i već ne pitate koliko, bit će 15 komada. To je, prema tome, to je to. Ne podcjenjujem nikoga, ne, ali kažem, mene je samog ta nagrada iznenadila, nagrada je uvijek lutrija. Iako se moram pohvaliti, do sad sam na Držića poslao 4 teksta, od toga su 3 pokupila neku nagradu. Nemojte me pitati koji smatram najboljim. Na koncu konca i Rembrandtova se karijera slomila na ovoj Noćnoj straži, a Melvilova na Moby Dicku. Prema tome, dobre stvari mogu dobiti nagradu, genijalne stvari ne mogu dobiti ništa. Drugu nagradu dobile su Sanja Porobija za dramu Bez traga, Par riječi iz predgovora, i Doroteja Šušak za dramu Kako smo preživjeli Dija Sire. Te su stoga Marulićevi dani i velik poticaj mladim autorima. Mislim da nagrada svim mladim autorima znači jako puno, poglavito meni koja sam još uvijek studentica dramaturgije, jer na neki način daje poticaj ne samo dramskom stvaralaštvu u Hrvatskoj, već i poticaj nekakvu vjeru u našu poetiku i pismo. Ovogodišnji festival hrvatske drame Marulićevi dani u programu nudi 14 naslova i traje do 30. travnja. Na natječaj putem ITU mehanizama urbane aglomeracije Split za ljetne pozornice općina Klis prijavit će rekonstrukciju topničke vojarne, sanaciju malog kvartira, nabavku mobilne pozornice uz 3D mapping te zaštitu tvrđave od vegetacijskog obraštanja. Riječ o zahvatima vrijednim 5.300.000 kuna. Općina Klis ponovno se uključila u jedan vrlo atraktivan i koristan natječaj. Kroz natječaj urbane aglomeracije Split ITU mehanizma mi ćemo kandidirati ljetnu pozornicu na tvrđavi Klis. Dakle, vrijednost cijelog projekta je malo više od 5 milijuna kuna, uključuje i ljetnu pozornicu i obnovu dva objekta iznimno bitna na tvrđavi, to su topnička vojarna koja je izgorila u onim požarima 2017. godine. I mali kvartir, jedan prekrasan objekt koji se nalazi uz Knežev dvor koji smo otvorili krajem 2016. godine. Mi upravljamo tvrđavom na način da svake godine pokušavamo nešto raditi. Nemamo financijskog kapaciteta da bismo kao općina Klis napravili jedan veliki projekt, jer analiza je pokazala da je potrebno 190 milijuna kuna za kompletnu obnovu tvrđave. Zato moramo iz godine u godinu tražiti različite izvore financiranja kako bismo je obnovili, kako bismo uključili što više aktivnosti na njoj. A evo, jučer smo krenuli sa ljetnim radnim vremenom s obzirom na povećanje broja posjetitelja. Mi smo sad u 4. mjesec već na razini lipnja iz 2018. godine i to su dobri rezultati. Takvi rezultati svakako ulijevaju dodatni optimizam u oči sezone. Lani smo imali oko 3,5 milijuna kuna prihoda, 70.000 posjetitelja. Ove godine smo planirali oko 5 milijuna kuna prihoda i do 90.000 posjetitelja. Nama ne treba prevelika gužva s obzirom da imamo još niz aktivnosti koje moramo u samom centru Klisa odraditi kako ne bismo napravili pomutnju lokalnom stanovništvu. Dakle, sve je dobro, turizam je po meni vrhunska gospodarska grana, dobro je da ga imamo, puni nam proračun, ali ako to ide na štetu našeg lokalnog stanovništva, onda to nije dobro. Tako da smo pokušali planirati sve aktivnosti kako bismo taj rast usporili, odnosno kako bismo imali rast dovoljan, ali ipak ne previše da ne bismo naštetili životu koji u Klisu imamo i tu kvalitetu života koja ovdje po meni puno bolja nego u okolnim gradovima. Nešto više od 5 milijuna kuna vrijedan projekt u sklopu kojeg će se rekonstruirati topnička vojarna te nabaviti mobilna pozornica i itekako će podići infrastrukturu Kliške tvrđave. Dakle, imat ćemo ljetnu pozornicu, binu, sve ono što je potrebno da bismo organizirali kulturna događanja. Topničku vojarnu obnavljamo kako bismo imali nekakav backstage, garderobu, sve ono što je potrebno glumcima ili pjevačima koji će tu nastupati. Mali kvartir koji će
će biti nekakav VIP dio sa malim snack barom i ono što je još uključeno u taj projekt je rješenje kompletne vegetacije obzida tvrđave Klis, dakle ona je trenutno zarasla, mi moramo tretirati vegetaciju kako ne bismo narušili statiku i to su te četiri aktivnosti koje će nam u budućnosti mnogima donijeti koristi, ne samo općini Klis nego našim stanovnicima. Taj prihod koji imamo gore mi ulažemo i u socijalne mjere i u komunalnu infrastrukturu, tako da mislim da je to sve skupa jedna dobra priča. Apliciranjem na razne natječaje te povlačenjem novca iz europskih fondova, općina Klis na dobrom je razvojnom putu. Mi imamo zapravo dva puta. Jedan put je ovaj centar Klisa, tvrđava Klis, ovo što stalno pričamo, povećanje prihoda. Uskoro idemo s natječajem za prodaju 20.000 kvadrata našeg zemljišta za izgradnju hotela, to je već nešto bilo po medijima. Što se tiče Dalmatinske zagore, dakle, pokušavamo što više komunalne infrastrukture u 8 naselja na području Zagore riješiti. Uskoro vjerujem da ćemo dobiti pozitivne vijesti za niz projekata koje smo aplicirali na području Zagore. Također, kroz 20 dana idemo s prvim natječajem za zemljište za mlade obitelji. Pripremamo status majke odgajateljice kao jedan poseban oblik pomoći obiteljima s više djece. Tako da, to su nekakve aktivnosti koje radimo. Mislim da ćemo u ovom mandatu napraviti dosta toga, a na uskrsni ponedjeljak u Klisu, nakon dugo vremena što su stanovnici tražili, otvaramo i mrtvačnicu, tako da mislim da sve skupa nekako ima smisla i radimo sa tim novim projektima. Općina Klis oduvijek je bila atraktivna sredina, no osim toga, posljednjih godina postaje poželjno mjesto življenja. Uz razne projekte i poticajne mjere, jasnije je i zašto je to tako. Održana je Noć knjige. Manifestacija je to koja je pokrenuta 2012. godine kako bi se bez zatvaranja očiju pred često nelijepom svakodnevicom barem na jedan dan govorilo o čaroli stvaranja i radosti čitanja knjiga. Cilj projekta je kroz jedinstvenu manifestaciju potaknuti kulturu čitanja i uvažavanja knjiga kao civilizacijskog i kulturnog dosega te dati poticaj razgovoru o statusu i važnosti knjige u suvremenom društvu. U Splitu je program za najmlađe organiziran u jutarnjim satima u kotarskim odjelima Središnje gradske knjižnice Marka Marulića, no ni jedno dijete se radionicama nije odazvalo. Iako statistike pokazuju poražavajuće rezultate kada je riječ o Hrvatima i čitanju, kulturu čitanja treba razvijati od najranije dobi, a povodom Svjetskog dana knjige i prigodne tradicionalne manifestacije Noć knjige, gradske knjižnice pripremile su doista bogat program, posebice za najmlađe, gdje je naglasak prvih radionica na bajkama i stripovima. Pa djeci je definitivno važno poticati kulturu čitanja u najranijoj dobi. Evo konkretno danas govorimo o bajkama, bajke zapravo i uvode djecu u svijet čitanja, jer to je ono prvo što im roditelji čitaju dok su još maleni, dok sami zapravo ne znaju čitati. Pozivamo djecu što češće među zidove knjižnica, jer čitanje je kultura. Bajke su svojevrsan uvod djeci u svijet knjiga. Naime, većina odraslih se tako i dan danas sjeća i priča o Snjeguljici, Sedam patuljaka, Crvenkapici, Šumi Striborovoj i drugim poznatim bajkama. A čini se kako ta ista djela djeca i danas rado upijaju. Pa uglavnom se djeca vraćaju ovim starijim bajkama, znači braća Grimm, Hans Christian Andersen i naravno naša Ivana Brlić Mažuranić. Pa evo iz mog osobnog iskustva, Crvenkapica, Ružni Pačić, ove standardne braća Grimm, Ivica i Marica, Snjeguljica, Pepeljuga i slično. Petričić otkriva kako djeci približiti bajke. Pa definitivno uvertira je priča, znači, odnosno definicija bajke, čitanje bajke, nakon toga analiza, možemo reći djela, izvlačenje pouke i kreativni zadaci upućeni djeci na kraju. Program Noć knjige doista je odličan izbor za provesti dio proljetnih praznika u kreativnom okruženju i ne opustiti se previše od uobičajenog rasporeda. Stoga je pomalo brine kako se roditelji nisu odazvali s djecom, jer kao što smo kazali, kulturu čitanja treba razvijati od malih nogu. Kako se sutra ne bismo čudili zadnje mjesto među nacijama kada je riječ o broju pročitanih knjiga, s obzirom kako većina smatra da nedovoljno vremena izdvaja za čitanje priča djeci zbog užurbanog načina života. No, još nije kasno. Knjižnice večeras i ovih dana imaju što šta za ponuditi. Kada razočaran i prevaren mladi doktor znanosti i umjetnik Pavle Kafadar zvan Paško odluči raskrinkati i uništiti karijeru uglednog profesora Josipa Grge Karamana i ne sluti da će pokrenuti lavinu događaja.
prevaren i očajan, Paško zna da istina o profesoru i njegovim mutnim radnjama mora postati javna, a to je moguće samo ako se dogodi zločin koji se nije dogodio. U svoj pomno smišljeni plan Paško uključuje splitske redikule, torcidaše, branitelje, gdje je to upravo objavljene knjige Nebojše Lujanovića, Južina. Dugo iščekivani roman Južina autora Nebojše Lujanovića predstavljen je splitskoj publici, a posvećen je upravo Splitu, njegovim redikulima i duhu Mediterana. Riječ je o knjizi koja se može čitati kao krimić, kao ljubavni roman ili pak kao roman o pobuni i otporu. Kad sam čitao roman i kad smo ga uređivali, kad smo radili na romanu, moram priznat, iskreno uživao i na neki način, dakle, ja isto nisam naravno iz Splita, tu dolazim relativno često, čitao sam mnoge romane u Splitu, ali mislim da je uspio pogoditi s jedne strane duh Splita, ali s druge strane duh Mediterana, i ono što mi se čini da je puno važnije, napisao jedan važan roman koji govori u formi kvazi krimića, bih to tako nazvao, krimića koji to nije, govori o mnogim problemima suvremenosti, o problemima korupcije, o problemima mogućnosti ili nemogućnosti pobune. Roman je svojevrsna oda današnjem Splitu, zaključuje Serdarević. Na neki način je Nebojša u ovom romanu uspio ispisati jednu odu Splitu, današnjem Splitu, dakle Splitu u kojem naravno Torcida igra važnu ulogu, u kojem korumpirani političari igraju važnu ulogu, u kojem redikuli igraju važnu ulogu, i tak, kao takav, dakle, ja sam ga doživio kao drugačiju posvetu Splitu, Splitu koji je preživio i Baldasara i Keruma i razno razne druge političare, razno razne devastacije, ali koji je opet ostao negdje duboko u sebi onaj svoj Split kako znamo na primjer iz Smolja. Razočaran i prevaren mladi doktor znanosti i umjetnik Paško odluči raskrinkati i uništiti karijeru uglednog profesora i ne sluti da će pokrenuti lavinu događaja. Prevaren i očajan, Paško zna da istina o profesoru i njegovim mutnim radnjama mora postati javna, a to je moguće samo ako se dogodi zločin koji se nije dogodio. Roman tako ima elemente kriminalističkog romana, a autor objašnjava o čemu se zapravo radi. Nego da bude neobičan krimić, a to je da vi pratite lika koji smišlja zločin. Znači, on je stradao od korupcije, ne može ništa napraviti u gradu i on sad hoće srušiti cijeli grad. I tu je malo i on bolestan u toj svojoj namjeri da izazove kaos. I on smišlja zločin da bi uvalio te ljude. I čitatelj je na njegovoj strani. Dakle, vi pratite lika kako on smišlja izmišljeni zločin koji se u stvari nije ni dogodio, nego on to slapa kao kolaž. I naravno upošljava redikule, da oni ne znaju, Petež dovodi torcidaše da ne zna zbog čega, Tarzanu je dao da prebacuje kamenja, pa svećenik je uvjeren da je on Mesija, da se to njemu ukazuje, jer je prebačen grob na Marijanu. Takve, daje im zadatke koje izazovu kaos u cijelom gradu i na kraju ne znajući bode na pravi zločin. Ono što glavnog lika dovodi do ludila je njegova nemogućnost da ostvari svoje ambicije radom i znanjem, da živi život dostojan čovjeka, a njegova pobuna protiv sistema postaje pobuna koju prihvaćaju i drugi. Kao središnja poruka, ta pobuna je bila dosta zahtjevno, kako je, a da ne bude ovo potrošeno romantičarski, bolji svijet, i se užasavam se kad to izgovorim, kako to realizirati, nego gdje naći neki svoj prostor, i onda ima umetnute te male znakove za koje se pažljiv čitatelj može zakačiti, pa mogu značiti puno. Jedna od njih je kad ovaj policajac koji to vrši cijelu istragu, interventni policajac kojeg znam osobno i trčao sam s njim maraton, on je isto i Ante, mi dosta pomogao toga, i ja sam njega pitao za dozvolu, rekao to je za knjigu fascinantno. I sada on skuži da ovaj radi to s redikulima i kaže, pa očito je, zločin su uključeni redikuli, trebamo njih pohvatati, bit će sve riješeno. I onda Ante staje i kaže, jebate, moramo cijeli grad uhapsiti. Likovi su pak priče za sebe, uz pojedine autobiografske elemente. Njegovi junaci su iznimno plastični,
iznimno uvjerljivi. Glavni junak Paško je junak kojeg ćemo, meni se čini, pamtiti, jednako tako i kao sve ove redikule koje Paško angažira kako bi ostvario neke svoje ciljeve, koje nažalost na kraju, naravno, kao i svaki idealist zapravo ne ostvari. Pa je, kao Mila je neka Splićanka zbog koje dolazi ovaj glavni junak, ali ona isto upićena, mislim. Ona ima, svi su iz spektra šizofrenije, svi likovi. Tako da ovaj vidi guštere, ovaj je uvjeren da je dvostruka ličnost, ovaj živi u prošlosti, dakle Neno ne povezuje, on izmisli likove kad priča. Tarzana znate svi, ovaj glavni junak Paško, on ima obsesivno kompulzivni. Ne znam ko primijetio, ali meni jako smeta što ova čaša nije poravnata s ovim. Meni je Tanja Mravak već dala dijagnozu, mi smo pričali o tome dugo. U svoj pomno smišljeni plan glavni lik Paško uključuje splitske redikule, torcidaše, branitelje. No stvari ubrzo izmiču njegovoj kontroli. Što će zapravo izaći na vidjelo ostaje čitatelju saznati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz Mrežu TV Split.